Doista sam se mučio u sebi što reći Goričavljenima. Kako se uklopiti u njihova razmišljanja u susretu sa svojim mjestom nakon svega onoga što se dogodilo nakon 1941. pa sve do 1996. Nije susret s Goričavljenima kao susret s drugima. Nije susret s njima u Goričevcu, jednak susretu s drugima u njihovim rodnim mjestima. Njihova kalvarija bila je tolika da sam se na neki način i sam osjećao krivim pred njima, jer su bili godinama progonjeni kao divlje zvijeri od nemila do nedraga. Došli su u nadi da će se prestati slaviti puška koja je presudila nevinoj njihovoj braći. Nisu dakako mislili na pušku kao predmet, nego na sve ono što ona simbolizira. Kada smo stavili misu ovdje vani na Livadi. Prošlo je od tada 21 godina. Crkva u Goričevcu pokrivena je uz pomoć Hrvatske države. Sada i Goričevljani imaju državu koja ih više ne progoni i ne proskribira, nego im pomaže. Ona je zemlje ostatke vrotinskih žrtava izvadila iz jame poniženja u Davinom vrhu i donijela u crkvu njihova krštenja. Otkuda će ih uz svečanu povorku, uz provod, pokopati na mjestu gdje su pokupani njihovi najmili. Tako će nakon što je tim žrtvama bilo oduzeto i pogaženo svako dostojanstvo, uključujući i pravo na pokop, dobiti nakon 76 godina javno poštovanje i priznanje od svoje države i od svoga naroda. Bio sam prisutan i na ekshumaciji grotnjanskih žrtava 6. svibnja 2014. godine iz Jazbine u Davinom vrhu, u kojoj su živi bačeni članovi roda Ivezića i Brodića. Niti je tko sudio, niti ih je imao zašto suditi, pa ipak su tako okrutno ubijani. Bilo je dovoljno da su Hrvati i katolici, pa da ih se matne između živih. Istina je da su neki od sljedbenika prve puške osudili to ubojstvo, no nije li to ubojstvo samo logična posljedica onoga što je davno bilo pripremano Hrvatima i katolicima, što je bio glavni zadatak i ustanika i puške, koja se i danas slavi. Nedavno netko reče da bi tada ubili i Boga da je sišao s neba i rekao da je Hrvat. Njihov ispraćaj događa se na dan te prve puške kojoj se odavalo, a neki koji danas čine poštovanje kao nekoj svetinji. Ne trebamo svi po istim događajima misliti na isti način. Ne želimo nikome osporiti da se tu pušku gleda, da na tu pušku gleda kao na oslobodilačku, ali doista je krajnje vrijeme da smijemo pače da smo dužni govoriti o njezinoj zločinačkoj strani. Njezini zločinački pucnjevi počeli su ovdje, a poslije su odjekivali dugo, dugo po našim prostorima. Oni su se čuli u Bleiburgu i na križnim putovima, jazdokama i drugim jamama i jazbinama. U novije vrijeme u Domovinskom ratu, a posebno u Vukovaru. Zato danas imamo bar pravo tražiti da se prestane hvaliti zločinačka narav te puške, da se javno osudi njezin zločinački učinak. Ti pucnji nisu jako dugo dopuštali da se čuju glasovi žrtava Goričevca i brojni glas trogodišnjega Jure Ivezića, glas 82-godišnjega guslara Luke i mnogih drugih iz Brotnje i Goričevca. Slušao sam ovih dana snimku razgovora s jednom Goričevljankom koja je kao djevojčica bježala 1941. iz svoga mjesta. Pričala je što je sve preživjela i proživjela upravo zato jer je iz Goričevca. Ali ni na njezinu licu, ni u njezinim riječima nisu se osjećali tragovi mržnje. Velike patnje kao da su pročistile i još više oplemenile njezinu dušu i njezine osjećaje. O
Ona je prolazeći kroz Franci i Jadikovce naučila najljepši govor, govor ljubavi i praštanja, govor put poštovanja prema žrtvi, čist od mržnje i prema mušteljima. Neka taj govor krene odavde, odkuda je krenula i prva puška. Nažalost, prije je obnovljen spomenik toj puški nego što smo pronašli pokopane i pokopali njezine žrtve. Ali ovaj današnji dan velike iskora prema poštivanju žrtava i treba ga hrabro nastaviti, dakle, u smislu ovoga dana. Veliki papa Ivan Pavao II. Rekao je da neke ideologije imaju krivu antropologiju, to je krivi nazor na čovjeka. Po tome se nazoru u određenim okolnostima, nekim ljudima može oduzeti svaki ljudski lik i svako ljudsko dostojanstvo. Šta da oni prestaju biti ljudi sa svojim pravima, oni postaju uši, gide i štakori koje treba tamaniti i baciti. Mi se dakako s time ne možemo složiti jer je svaki čovjek stvoren na sliku Božiju i nitko nema pravo oduzeti mu dostojanstvo koje mu je Bog dao. Ljudima kojim se sjećamo i za koje ovdje molimo, bilo je oduzeto svako ljudsko dostojanstvo, oduzeti mi je i život i pravo na grob. Drago mi je da smo upravo nedaleko od ovoga mjesta tom istinskom velikanu Ivanu Pavlu II. Podigli crkvu njemu na čast, to jest u Donjem Lapcu. A magnu i tim koju je stvorila prva puška neka vjetar odnese u nepovrat, da se dekontaminira ovaj prostor za mirni suživot svih ljudi. Nadahnuće biskoga pape Ivana Pavla II. Vodili smo se i kod gradnje crkve hrvatskih mučenika na Ukrajini. Nevine žrtve dovezli smo ovamo do oltara na kojem se spominje i slavi nevina žrtva Isusa Hrista. Takvo je okupljanje crkve od časa Hristove pobjede nad smrću, od njegova uskrsnuća i tako će biti do konca svijeta. I to je poruka crkve. Cijenite žrtvu. Nadamo se da će ovaj pokop i u narodu i u njegovim predstavnicima probuditi svijet i otvoriti poglede na brojne jame ili masovna grobišta po Hrvatskoj i Sloveniji, svjetlamo do kude jame Počevskog groga Beznaji i do drugih jama i stratišta, gdje su ljudi bili poniženi i odbačeni kao smeće i gdje čekaju da ih se u onoj masi kostiju prepozna kao pojedinačne osobe, a ne tek kao ostatak ljudskog tijela, te da ih se ljudski i kršćanski pokopa. Ozdravljenje, naime, našega društva lakše i bolje se prepoznaje po odnosu prema tim žrtvama nego prema rastu BDP-a. Današnje evanđelje predstavlja pobjednika Isusa Hrista sa njegovim odličima. Kada se on kao pobjednik pojavio, nije imao na sebe razna odlikovanja, nego je pokazao je rane. Pokazao im je ruke i bok. To su rane podnesene za spas ljudi. Govor patnje i rana podnesenih za drugoga najubjetljiviji je i najučitiji znak ljubavi. Apostoli su i svojim ranama navještali spasenje ljudi i svijeta i svi su i oni mučenički završili. Nakon susreta s brotnjarskim ranama neka se širi hrvatskom kult rana i praštanja. U ovome svijetu bilo je moćnih carstava i kraljevstava, velikih ustanova i bogatih društava, ali ovi slabi preživjeli su, ovo je drugo propalo. Ovi slabi
koji su odnosili rane za druge. Mnogima su laže potonule, a Isusova laža i danas plovi. U svijetu se nitko ne treba bojati Kristovih učenika i crkve, ali oni se ne trebaju nikoga bojati, kršćani, jer su oni opredijeljeni za pobjedu, jer su na strani onoga koji je pobjedio svijet na Kristovoj strani. Pitamo se zašto je Papa Franjo već na početku svoga pontifikata proglasio jubilarnu godinu milosrđa. Bez sumnje zato